torta, ledena, kraljica sastojci potrebno je 200 g mlečnog keksa, 200 g čokolade, 500 g višanja, smrznutih, bez koštica, 500 ml mleka, 300 g šećera, 2 kesice, želatina, 400 g šlak, slatke pavlake, 400 ml mleka, 50 g čokolade, malo višanja po vrhu, torte priprema u manju posudu, razmutiti dva želatina u 200 ml mleka. Ostaviti da nabubri želatin oko 10 minuta. Na vatru staviti posudu sa 300 ml mleka i 300 g šećera da provri. Mešati kašikom kako bi se šećer otopio. U provrelom mleku dodati nabubreli želatin, kratko vratiti na vatri i kuvati, pažiti da ne provre. Mleko sa želatinom skloniti sa šporeta, ostaviti da se ohladi pa ga kasnije staviti u zamrzivaču da se masa ohladi stegne. Umutiti u čvrstu penu 400 šlak slatke pavlake sa 400 ml hladnog mleka. Izvaditi zamrznutu smesu od mleka sa želatinom, postepeno dodati stegnuti želatin u umućeni šlak kašiku po kašiku. Mešati im mikserom neprekidno. Fil podeliti na tri dela. U jedan deo fila dodati 200 g izlomljenog keksa. U drugi deo dodati 100 gerendane trne čokolade za kuvanje. Treći deo fila ostaje beo. Finalni deo, pripremiti okrugli kalup za tortu veličine prečnika 26 cm. Po dnu kalupa narendati 50 g čokolade. Preko narendane čokolade staviti fil od keksa, zatim poređati višnje blago zamrznute preko višanja kokoladni fil, opet višanja preko rasporediti. Na kraju preliti belim filom i narendati čokoladu. Tortu ostaviti u frižideru oko 8 h da se hladi stegne. Tortu najbolje praviti danas za sutra i ostaviti je celu noć da se hladi u frižideru. Torta će se lepo stegnuti, a ukudi dobro sjediniti. Hladnu tort seći na parčad i preliti je višnjama i sokom od višanja. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.